Divne Bosne ne valja li
se tako na merdanu gine, mislio si bosanski šljivaru, da se hvališ bečkom nečesaru, kako smiješ u crno ponoći, u hajdučka prenoći šta doći. Palit kuće i javiti ovce, pod oružjem hvata crnogorce, on da pušku tmuši na pipa, koja bješe moskovskoga tipa, udari ga munja tako ne bi, dok